Malena općina Marija Gorica smjestila se na sjeverozapadnom dijelu Lijepe naše uz samu granicu sa susjedima Slovencima. Iako malena, ova općina ima veliki povijesni značaj, ali i veliki poduzetnički duh, jer svake godine vrijedno priprema sajmove na kojima predstavlja OPG-ove svojeg područja. Izuzetno mi je drago što danas mogu biti ovdje u Marija Gorici na 10. božićnom sajmu. Zagrebačka županija kroz turističke manifestacije podržava i ovu hvale vrijednu aktivnost u ovoj našoj prekrasnoj općini. Evo, nedavno je Zagrebačka županija donijela proračun, preciznije rečeno 5. prosinca, uz kapitalne projekte koje mi imamo u Zagrebačkoj županiji. Svakako treba istaknuti da ima itekako značajnih sredstava za jedinice lokalne samouprave, dakle za gradove i općine. Napomenut ću da će naši poduzetnici dobiti 7,5 milijuna bespovratnih sredstava. Zagrebačka županija aktivno radi na poticanju manjih lokalnih zajednica i brine se da niti jedna općina ne bude zapostavljena. Poljoprivrednici mogu očekivati ukupnu cifru financijsku od 3,6 milijuna kuna, također bespovratnih sredstava. Važno je istaknuti da smo osigurali 1 milijun kuna za sjetvu i sadnju. Ono što također treba napomenuti, gotovo 2 milijuna osigurali smo za ekološku poljoprivredu, također 5 milijuna kuna osigurali smo za ruralnu infrastrukturu po našim gradovima i općinama i povećali smo za ruralni dio također onaj dio koji je u ovoj godini bio 1 milijun kuna za vrtiće, sada je on 3 milijuna kuna. Ovo samo pokazuje da ćemo zajedničkim snagama u sinergiji sa našim gradovima i općinama raditi na razvoju naše Zagrebačke županije i u godinama koje su pred nama. Na ovogodišnjem božićnom sajmu nije nedostajalo programa i zanimljivosti, od predstava do OPG-ova sa stolovima punim slastica i kreativnih radova. Ove godine smo isto koji štruklijadu u 10. mjesecu posvetili više i najmlađima i na njima svijet ostaje, pa se moramo i njima najviše prilagoditi. Imamo tu u biti 20 izlagača, što OPG-ovca, što naših zadrugara iz našeg područja i šire naše općine. I tu je uz to sve skupa što će moći ljudi vidjeti što se proizvodi. Da znamo da je 12. mjesec ljubavi, mira, darivanja, pa će svaki nešto moći kupiti, neku sitnicu za poklon, a znamo da je to rađeno ruku naših ljudi, da nismo to napravili uvoz. I uz to moći će se zabaviti, bit će tu kulturno-umjetnički program, započet će ga naša djeca vrtićke dobi iz Bambija, bit će tu školska djeca, Kuc Gubidan, bit će tu i latinsko-američki plesova, svašta smo danas nešto osmislili. Djeca su za svoj cjelogodišnji trud i nagrađena, no nogomet kao najvažnija sporedna stvar na svijetu uvjetovao je raspored podjele poklona. Želim naglasiti da smo ove godine upriličili i poklone djeci od 1 do 7 godina. To ćemo podijeliti u pola 4, promakli smo malo vrijeme radi naše utakmice koja se odigrava u 16 sati. Znači u 15:30 ćemo podijeliti pakete našim djeci od 1 do 7 godina, a također ćemo podijeliti na priredbi 21. u školi od 1. razreda do 8. Sve smo obuhvatili jer svi znamo, bili mi mali, veliki, svi želimo da nas neko posveti pažnju, da nas neko dariva. Eto, toliko o tome. Ne bismo to sve skupa mogli napraviti da nemamo veliku potporu Zagrebačke županije. Na to im doista od srca hvala što vode brigu o našim malim krajevima, o našoj maloj općini. Općina Marija Gorica marljivo radi na organizaciji događaja na kojima se njeni stanovnici, izmučeni ovom godinom kao i svi mi, mogu napokon opustiti i proveseliti.